Projekt groblja Dubac napreduje, završeni radovi na cesti kojom će se ići prema groblju. Gradonačelnik Mato Franković prokomentirao prijetnje iz susjedne BiH o blokadi gradnje Pelješkog mosta. Razgovarali smo s odvjetnikom Darkom Butiganom i glasnogovornikom Županijskog suda Perom Miloglavom o slučaju Albanca Ismaila Morine. Cijenjeni gledatelji, dobar vam dan, pratite Dnevnik. Završen je dio pristupne ceste koja vodi prema jednom od najvažnijih projekata šireg dubrovačkog područja, groblju Dubac. Slijedi prilog. U prosincu prošle godine potpisan je ugovor za izvođenje radova na pristupnoj cesti, a danas je ona gotova, odnosno njen prvi dio. Cesta je pri samom kraju, nismo asfaltirali dio koji je uz D8 iz poznatih razloga, budući se radi o velikom prometu i teško je sad zaustaviti promet. Lonza kaže kako će se radovi nastaviti u listopadu ili studenom nakon što Hrvatske ceste daju dozvolu. Cesta je za sad gotova u cijelom profilu, odnosno do obuhvata groblja. Ovo je bio uvjet da se može nastaviti sa realizacijom projekta groblja. Dakle, bez ove ceste nismo mogli ići u realizaciju groblja. Izmjenama DPU-a koji ćemo, nadam se, usvojiti do 10. mjeseca, ćemo doći u situaciju ishoditi lokacijsku dozvolu za groblje. Pristupna cesta je zapravo prva faza cjelokupnog projekta groblja Dubac. Koliko je sam ovaj projekt bio zahtjevan, vidljivo je iz visine stijene koja se trebala probiti, ali i blizine državne ceste D8. Građani možda i ne znaju, dolje je bilo predviđena semaforizacija prilikom izvođenja radova. Prvi dan kad smo ih stavili, kolona je bila sve do grada i mi smo ih digli i moram priznati i odat priznanje izvođaču, odradili su vrhunski posao bez semafora, bez zastoja. 20 i nešto dana su radili cijeli dan i noć kako bi što prije se sklonili s ceste. U realizaciju pristupne ceste utrošit će se ukupno 4,2 milijuna kuna, a tu je uključeno i asfaltiranje prema cesti D8. Cesta je napravljena po svim standardima, ima kompletnu infrastrukturu u trupu ceste i sve ono što je potrebno za daljnju realizaciju groblja u budućnosti. Spomenimo i kako je projekt prijavljen na fondove Europske unije i to u okviru ruralnog razvoja. Prijavu je podnijela općina Župa Dubrovačka, a hoće li dobiti tražena sredstva, bit će poznato krajem godine. Na groblju je predviđeno 2700 mjesta za građane Dubrovnika, a 850 za stanovnike Župe Dubrovačke. I dalje traje pravno međunarodna saga oko uhićenja albanskog državljanina Ismaila Morine, čije izručenje traži Srbija. Nove detalje ovog slučaja zna Nikša Grljević. Dubrovnik se silom prilika našao usred međunarodne sage oko izručenja albanskog državljanina Republici Srbiji. Ovaj slučaj još nije dobio svoj kraj. U slučaju albanskog državljanina Ismaila Morinaja, novo je to da je izvan raspravom Vijećevog suda 17. kolovoza donijelo novo rješenje nakon ukidnog rješenja Vrhovnog suda i tim rješenjem ponovno je utvrdilo da postoje zakonske pretpostavke za izručenje Ismaila Morinaja Republici Srbiji. Ista procedura se ponavlja i u ovom dijelu procesa. Procedura je ista, da. Žalbu je već podnio izručenik putem svog branitelja, ispisao 25. kolovoza, nalazi na Vrhovnom sudu i čeka se odluka Vrhovnog suda Republike Hrvatske. No konačnu sudsku odluku ne bi trebalo dugo čekati. Pa koji do sad u prvom slučaju 15 dana, tako da mi očekujemo u prvoj polovici rujna da će odluka biti donesena. Slično razmišlja i odvjetnik albanskog državljanina. Moj komentar da je uložena žalba, da je spis stigao u Zagrebu petak i da će sad Vrhovni sud rješavati po žalbi. A traje 2 do 3 mjeseca, ali u ovom slučaju će ići malo brže, jer je bila jednom donesena odluka Vrhovnog suda. U konačnici, zadnju riječ će imati resorni ministar. Od ministra ne znamo kakva točka. Mi očekujemo da neće biti ovaj izručenik izručen za Srbija. Branjenik je fizički i psihički u dobrom stanju. Vrijedi napomenuti kako je albanski državljanin u Republiku Hrvatsku došao iz Crne Gore. Skandalozne vijesti iz susjedne Bosne i Hercegovine traže stopiranje gradnje Pelješkog mosta, a ukoliko se to ne ostvari, prijete raskidanjem ugovora o granici. Više informacija donosimo vam u kratkom bloku vijesti kojeg je pripremila Suzi Sokol. Ako se Hrvatska ogluši na zahtjev Bosne i Hercegovine za hitnom obustavom svih aktivnosti na izgradnji Pelješkog mosta, jednostrano će se proglasiti suverena prava Bosne i Hercegovine, stoji u pismu ministra Osmanovića, ministru mora, prometa i infrastrukture Republike Hrvatske Olegu Butkoviću. U dopisu se poziva na izravne bilateralne pregovore s nadležnim organima susjedne države, a sve, ističe Osmanović, kako bi se na načelima uzajamnog poštovanja i dobrih običaja okončalo razgraničenje
proširenje između Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske. U organizaciji Interuniverzitetskog centra Dubrovnik i ove se godine do 1. rujna održava tečaj Mind, World and Action. Riječ je o tečaju namijenjenom prvenstveno studentima doktorskih filozofija, ali i drugih studija s obzirom na to da su brojne teme multidisciplinarne. Na tečaju koji se odvija već 12 godina zaredom, sudjeluju profesori i studenti iz Hrvatske, Velike Britanije, Austrije, Njemačke i Srbije. Jedinstvena je to prilika studentima prezentirati svoje radove pred uglednim međunarodnim auditorijom. U 2018. Zračna luka Dubrovnik očekuje povećanje kapaciteta na Thompsonovim linijama. Linija Dubrovnik-London prometovat će od 3. svibnja do 21. listopada sljedeće godine, a u istom razdoblju će prometovati i linija Dubrovnik-Manchester i to s jednim većim i jednim manjim zrakoplovom. U petak 8. rujna u biskupijskom svetištu Gospe od Milosrđa svečano će se proslaviti blagdan Male Gospe. Proslavi prethodi devetnica od jučer do četvrtka 7. rujna, tijekom koje su krunica i gospine litanije kao i mise koje predvode Franjevci Hercegovačke provincije uznesenja Blažene Djevice Marije. Na sam blagdan svečano koncelebrirano misno slavlje bit će u 19 sati i predvodit će ga dubrovački biskup Monsignor Mate Uzinić. Na programu Dubrovačke televizije sutra od 20 sati pogledajte posljednje ovogodišnje izdanje emisije Ljetna pozornica, koja donosi osvrt na igre uz razgovore s brojnim gostima i umjetnicima. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Novonastalu situaciju oko Pelješkog mosta te prijetnje tamnošnje vlasti prokomentirao je i gradonačelnik Mato Franković. Pa sigurno da će Republika Hrvatska nastaviti s projektom Pelješkog mosta, ne samo da ćemo nastaviti s projektom, već ćemo izgraditi u dogledno vrijeme Pelješki most. Moramo napomenuti Bosni i Hercegovini, naravno da je Republika Hrvatska punopravna članica Europske unije, da smo dobili značajna sredstva iz fondova Europske unije upravo zbog toga povezivanja hrvatskog teritorija. Pelješki most u punom svom profilu se nalazi na području Republike Hrvatske. Građani Dubrovnika jutro su se probudili u dimu, no mjesta panici nema. Radi se o požaru koji je izbio na području susjedne BiH te je pod nadzorom županijskih vatrogasaca. Što se tiče naše županije, u našoj županiji je mirno. Znači ovaj dim koji je nadvio i Dubrovnik i Župu i Konavle, imate i u Dubrovačkom primorju, poziva Ston, sve nadvio. To je požar koji gori u Republici Srpskoj, znači kraj Trebinja. Istočno i zapadno od Trebinja gori. Mi smo u kontroli i obilasku s naše strane. Ne prijeti u niti jednom momentu u Republici Hrvatskoj i mislim da građani mogu biti po temu mirni i sigurni, ali je druga stvar, jako je neugodan ovaj dim, pogotovo jutros kada je prekrio cijeli grad, ali evo, i građani, turisti, evo, slobodno mogu biti mirni i vjerujte, evo, koliko smo ove godine imali jako puno intervencija u BiH, koliko smo puno puta bili gore, tako ćemo i ovaj put odraditi. Pratit ćemo požar i nećemo dozvoliti da uđe u Hrvatsku. Iz Ministarstva zdravstva stigla je informacija kako je osiguran novac za specijalizacije, a dio specijalizanata već je počeo raditi. Kako je stanje po ovom pitanju u Dubrovniku, istražio je Hrvoj Curić. Ministarstvo zdravstva uspjelo izvući 187 milijuna kuna nepovratnih sredstava iz europskih fondova. Ministar zdravstva Milan Kujundžić izjavio je kako je odabran od 197 kandidata koji počinju sa specijalizacijama. Saznali smo kako je stanje u Dubrovniku. Postoji problem što, recimo, u Domu zdravlja Dubrovnik mi smo prije 3 ili 4 godine raspisivali specijalizacije i dobili smo iz svojih sredstava. Smo raspisali 4 specijalizacije, za sada 4. 2 obiteljske, 1 specijalizacija iz pedijatrije i 1 iz ginekologije. Bazdan ističe kako problemi nastaju kada se nitko ne javi na natječaj. 3 puta smo raspisivali specijalizacije na koje nam se niko više nije javio. Dakle, uglavnom raspisivamo specijalizaciju iz pedijatrije. To nam je sada, odnosno nije sada problem, nego nam je problem koji će se pojaviti za jedno 5 godina. Dakle, specijalizacija traje 5 godina i onda raspisujemo na taj način unaprijed da bi pokrili vrijeme kad neko ide u mirovinu. Naglasio je i kako smješta liječnika, bar što se tiče doma, nije problem. Pa ja mislim u našem slučaju da nedostaje liječnika, jer mi sa svim našim liječnicima imamo i određene mogućnosti smještaja, pogotovo u ovim manjim sredinama gdje dom zdravlja posjeduje i nekretnine i stanove i gdje liječnici uz
posao, dobiju i stan, tako da mislim da to nije problem, nego je većinom problem što na našem području nema liječnika. Pojasnio nam je kako u domu trenutno ne nedostaje liječnika, ali kako bi to mogao biti problem u budućnosti. Moram reći da mi nemamo problema, jer u međuvremenu smo postali na neki način poželjna destinacija. Dobili smo jednog liječnika iz Makedonije, dobili smo jednu liječnicu iz Crne Gore, iz Boke, dakle pedijatricu. Imam još par upita iz drugih republika. Stanje u Domu zdravlja Dubrovnik pohvalno je, no kako bi se to održalo, aktivno treba misliti o budućnosti i granama medicine kojima bi moglo ponestati kadra. Po nekim procjenama nagađa se kako će u idućih 10 godina u Hrvatskoj nedostajati i do 1000 liječnika obiteljske medicine. Kazalište Marina Držića u novu sezonu ulazi s izvedbama uspješnice Orfej sluša radio, a iz teatra najavljuju i dva zanimljiva koncerta. Predstava radiofonijskog teatra igrati će na magičnoj tvrđavi Bokar. Glavne uloge u predstavi igraju Frano Mašković i Marija Šegvić. Kazališna sezona je zbilja pred nama, sada evo i službeno započinjamo i točno tamo gdje smo se i zaustavili na kraju protekle 2016. 2017. ćemo se i vratiti. Riječ je o tvrđavi Bokar na Malim zidinama. Igramo predstavu radiofonijskog teatra Orfej sluša radio, to je autorski projekt naše Pavlice Basić-Bracuduro. Orfej u produkciji kazališta Marina Držića uspješno spaja mit, ars akustiku i radiofoniju, modernu tehnologiju, videoprojekcije i prije svega klasičan teatar na unikatnoj lokaciji. Taj divan ambijent Bokara smo zbilja iskoristili u potpunosti. Imamo ukupno 6 termina koji će sad igrati odmah na početku sezone. To je 2., 4., 5., 6., 8. i 9. rujna. Sve izvedbe su u 9 sati na večer kako bi iskoristili. Evo, to je još uvijek lijepo vrijeme koje nam se nudi i nadamo se da neće kiša ili nešto pokvariti sav taj ambijent koji je zbilja Bogom dan na Bokaru. Osim predstave, za početak sezone kazalište je upriličilo i dva koncerta. Dva koncerta su također na Bokaru. 1. rujna nastup Alen Čelić, koji ujedno i majstor scenskog pokreta, koreograf za ovu predstavu Orfej sluša radio, a ujedno i talentirani glazbenik. A također i 7. rujna imamo još jedan koncert na Bokaru. To su dvije mlade dame, jedna od njih je Dunja Ercegović koja nastupa pod imenom Lovely Quincy's, druga od njih je Lucija Čustić, poznatija kao Luce. Ja vjerujem da naši sugrađani možda su i već i čuli za te dvije mlade talentirane glazbenice koje su već duži niz godina prisutne na hrvatskoj sceni. Orfej sluša radio imati će čak 6 izvedbi tijekom rujna. Svaka izvedba počinje u 21 sat, te je broj karata zbog unikatnosti lokacije ograničen. Dubrovački simfonijski orkestar nastavlja s nizom odličnih izvedbi u sklopu Međunarodnog festivala Dubrovnik u pozno ljeto. Glazbenici Dubrovačkog simfonijskog orkestra imaju se čime pohvaliti. U skladu s renomeom orkestra i festivala Dubrovnik u pozno ljeto u tijeku su završne probe za nadolazeći koncert. Za sutrašnji nastup u Kneževom dvoru smo pripremili zbilja posebno atraktivan program. Započet ćemo domaćim skladateljem Sorkočevićem, njegovom simfonijom broj 4, a nastavljamo Williamsovim The Lark Ascendingom te Mozartovom simfonijom broj 38. And after intermission we're going to play the Mozart symphony number 38. Koncert koji će izvesti solistica Jana Kahriman u Dubrovniku se ne izvodi često. It is a fantastic piece of music. It is called. To je fantastičan komad. Sam naslov savršeno opisuje što je bit i o čemu se radi. Pjevanje koje je izraženo kroz violinu, uzdizanje do nebesa, savršen komad za našu koncertnu majstoricu. I must say it's a perfect piece for our wonderful concert master. Bolja pozivnica ljubiteljima glazbe od ove nije ni potrebna. I ove godine svoj koncert u prekrasnom ambijentu otoka Lokruma održala je dubrovačka jazz pjevačica Ines Tričković. Ines je za ovu glazbenu priču sama napisala scenarij, a publika je uživala u programu koji je izveden s Gađom Manuš sastavom koji okuplja vrsne glazbenike.
Bilo je to sve za danas. Hvala na pozornosti. Ostanite i dalje uz naš program. Do sutra, ugodan ostatak dana.